Pozdrav ljudi. Danas smo za vas u Fitness Academy pripremili temu o veganskim i vegetarijanskim proteinima. Otkrite koje vrste vegetarijanskih i biljnih proteina poznamo, kakve su razlike među njima i kakve pogodnosti pružaju. Pa krenimo. Prije svega, važno je otvrditi razliku između vegetarijanskih i veganskih proteina. Vegetarijanski protein uključuju i životinske proteine koje ne potiču iz mesa. Ovdje ubrajamo protein sirutke, kazein i proteine iz jaja. Suprotno tome, veganski proteini ne smiju sadržavati životinske substance i zato u njih ubrajamo samo biljne proteine. Najčešći su proteini soje, graška, konoplje i riže pogledajmo najprije najčešće životinjske vegetarijanske proteine a to su sirutka kazein i proteini jaja ti proteini sadrže sve esencijalne aminokiseline koje naše tijelo ne može samostalno proizvesti stoga esencijalne aminokiseline moramo uzimati putem prehrane ili dodataka prehrani budući da životinski proteini sadrže svih devet esencijalnih aminokiselina svrstavamo ih u cjelovite izvore proteina Protein sirutke ima visok udio BCAA aminokiselina, što pospješuje performanse i snagu. Također je izvrstan pomoćnik u smanjenju tjelesne težine, pogodan je kao protein neposredno nakon treninga jer se vrlo brzo apsorbira. Kazein, koji se naziva i noćni protein, podržava rast i snagu mišića, međutim, probavlja se sporije pa je pogodan kao nadopuna proteina tijekom dana ili večera. Ako patite od intolerancije na laktozu, protein jaja odlična je zamjena za sirutku i kazein. Nakon proteina sirutke, drugi je najveći izbor BCA aminokiselina koje podržavaju rast mišićne mase. Veganski proteini uključuju sve biljne bjelančevine. Međutim, malo ih se može nazvati kompletnim proteinima jer im nedostaju neke esencijalne aminokiseline. Međutim, primjer kompletnog biljnog proteina je protein soje. Proizvodi se ispiranjem soje i ima visok udio aminokiseline glutamin. Pomaže u sprečavanju preopterećenja mišića, uklanjanjem mlječne kiseline iz tijela. Sojni proteini imaju gotovo nulti postotak udjela ugljikohidrata i stoga su izvrstan pomagač kod redukcijskih dijeta. Još jedna od kompletnih veganskih proteina dolazi od kujnoje. Kao jedan od rijetkih biljnih bilančevina sadrži visok udio licina, on podržava izgradnju mišićne mase i poboljšava sportske performanse. U stok vinoa pomaže u održavanju zdrave razine kolesterola u tijelu. Svi znamo za blagotvorno djelovanje čija sjemenki, koje su izvrstan izvor vlakana i antioksidansa. Sigurno vas neće iznenaditi da na tržištu postoji i čija protein, koji se pravi od čija sjemenki. Opet se radi o kompletnom proteinu koji sadrži svih devet esencijalnih aminokiselina čija protein ima visok udio vlakana i nakon što ga konzumirate imate osjećaj sitosti. Pun je vitamina i minerala, uključujući biotin koji pomaže pretvarati hranu u energiju. Nekoliko biljnih proteina spada u kategoriju nekompletnih proteina jer im nedostaje jedna ili više esencijalnih aminokiselina. U ovu skupinu spada i protein graška koji je posebno bogat aminokiselinom leucinom, izoleucinom i valinom, koje podržavaju regeneraciju mišića. Međutim, ne sadrži aminokiselinu metionin, koja pomaže razgraditi kolesterol te smanjuje udio masti u bubrezima i etri. Njegovi pozitivni učinci na sportaše potvrđeni su i istraživanjima. Tijekom tromjesečne studije, stručnjaci su otkrili da uzimanje proteina graška nakon treninga povećava rast mišića, Sudionici koji su uzimali protein graška povećali su svoj biceps za čak 20% u usporedbi sa samo 8% u skupini koja je primala placebo. Drugi biljni protein je protein konoplje. Proizvodi se od sjemenki biljke kanabisa, ali od sorte koja sadrži THC spoj samo u tragovima. To znači da ne može izazvati opojna i halucinogena stanja. Protein konoplje izvrstani izvor bilančevina, željeza, magnezija i vlakana koja promiču zdrav način života i osiguravaju osjećaj sitosti. Međutim, ovom proteinu u prahu nedostaje aminokiselina lizin i zbog toga ne spada u kompletne proteine. Jedan od najčešćih veganskih proteina je protein riže. Nastaje mljevanjem smeđe riže koja sadrži mnogo više proteina nego bijela riža. Također je izvrstan izvor BCA aminokiselina Nekoliko studija potvrdilo je da je protein riže jednako učinkovit izvor rasta mišića kao i protein sirutke. Stoga je izvrstan način za održavanje i izgradnju mišićne mase. Međutim, ne radi se o potpunom proteinu jer ima vrlo nizak sadržaj lizina. Sjemenke bundeve imaju relativno visok udio bilančevina i zato se koriste za proizvodnju proteina u prahu. Tijekom prerade uklanja se većina masnoća, Zbog čega je protein bundeve pogodan i za redukcijsku dijetu? Nije kompletan protein zbog toga što ne sadrži aminokiseline treonin i lizin. Jednako sjajna alternativa je i suncokretov protein. Sadrži visok udio BCAA za izgradnju mišićne mase. Međutim, ima nizak udio lizina, pa nije kompletni protein. Suncokretov protein bogat je vlaknima koji pomažu probavi snižavaju kolesterol i održavaju osjećaj sitosti. Jedna od inovacija u svijetu biljnih proteina je protein sača inči. Sača inči je vinova loza koja prirodno raste u peruanskim prašunskim predjelima. Ima plod u obliku zvijezde, a njegove su sjemenke sjajan izvor bilančevina. Međutim, zbog svog egzotičnog podrijetla, ovaj proteinski prah manje dostupan i puno skuplji. Sjemenke, sača inči odličan su izvor aminokiseline arginin koji se koristi za dobivanje dušikovog oksida. Pomaže u širenju arterija, poboljšava protok krvi i snižava krni tlak. Kao što smo spomenuli, nekoliko biljnih proteina u prahu nisu kompletni proteini. Stoga proizvođači kombiniraju dvije ili više vrsta proteina u više komponentne smjese. Više komponentni veganski proteini služe za nadopunu svih devet esencijalnih aminokiselina. Na primjer, naš bio vegan protein koji je mišavina proteina graška, riže i konoplje. Usporedimo dakle pojedine vrste proteina. U pogledu sadržaj svih esencijalnih aminokiselina u kompletne proteine svrstavaju se proteini soje, proteini od čija sjemenki i protein kvinoje. Najviše kalorija po dozi, a potom i 28 grama proteina, sadrži sanča inči, koji sadrži 120 kalorija. Drugi je protein kvinoje sa 113 kalorija. Na trećem mjestu je protein konoplje sa 108 kalorija. Ako bismo pogledali koliko proteina sadrži jedna doza od 28 grama praha, pobjednici bi bili sojini i rižini proteini. Sadrže čak 22 grama proteina. Treći je protein protein graška sa 21 gram proteina, a nasuprot tome čija protein i protein vinoje koje sadrže najmanje proteina. Uvjereni smo da ste naučili sve potrebne informacije o vegetarijanskim i veganskim proteinima. A ako želite saznati još više o njima, pročitajte članak na našem blogu. Ako redovito uzimate biljne bilančevine ne oklijevajte i podijelite svoje iskustvo u komentarima. Ako vam se video svidio, bit će nam drago da nas podržite jednim lajkom i dijeljenjem. Vidimo se do sljedećeg dijela Fitness Akademije.